Evanđelje po Mateju je jedan od najstarijih službenih zapisa o Isusu iz Nazareta, o njegovom životu, smrti i uskrsnuću. Autor je knjige anoniman, ali najranija predaja povezuje knjigu s carinikom Matejem, jednim od 12 Isusovih apostola koji se zapravo spominje u samoj priči knjige. Oko 30 do 40 godina apostoli su usmenom predajom poučavali i prenosili svjedočanstva koja su zapamtili o Isusu i njegovom učenju. Zatim je Matej sve predaje sakupio i od njih načinio zadivljujuću tapiseriju te dizajnirao knjigu na način kako bi istaknuo određene teme vezane uz Isusa. U ovom ćemo videu istražiti samo prvu polovicu knjige. Matej nam zapravo želi pokazati kako Isus nastavlja i ispunjava cjelokupnu biblijsku priču o Bogu i Izraelu. Da je Isus Mesija iz Davidove linije srodstva, da je on novi autoritativan učitelj kao Mojsije i ne samo to, Isus je Bog s nama ili na hebrejskom Emanuel. Uvod i zaključak Matej je formirao poput okvira oko 5 dijelova knjige koji se nalaze točno u sredini. Svaki se taj središnji dio zaključuje skupom Isusovih učenja. Dizajn je knjige namjerno ovako oblikovan što je zapravo zadivljujuće. Pogledajmo kako to funkcionira. Poglavlja 1 do 3 postavljaju pozornicu tako što spajaju početak Isusove priče točno s krajem priče Staroga Zavjeta. Stoga nas Matej uvodi u knjigu Isusovim rodoslovljem koje ističe činjenicu da je Isus iz Davidove i također Abrahamove mesijanske linije srodstva. To znači da će on donijeti Božji blagoslov svim narodima. Zatim čitamo poznatu priču o Isusovom rođenju i kako su se u svim tim događajima ispunila starozavjetna proročka obećanja, da će svi narodi doći i dati čast Mesiji, da će se Mesija roditi u Betlehemu, ali čak i više od toga. Isusovo začeće, Duhom Svetim, njegovo ime Emanuel, sve to poklapa se kako bismo shvatili da Isus nije samo običan čovjek. On je Bog s nama, Bog je postao čovjek. Ovdje u uvodu jasno vidimo dvije ključne teme koje Matej koristi. Mesija je iz Davidove linije srodstva. On je Emanuel. Ali Matej također želi pokazati kako je Isus novi Mojsije. Pa tako, poput Mojsija, Isus dolazi iz Egipta, prolazi kroz vodu krštenja i odlazi u divljinu na 40 dana. A potom odlazi na planinu kako bi izrekao svoja nova učenja. Svim tim Matej zapravo tvrdi da je Isus obećana osoba veća od Mojsija, koja će izbaviti Izrael iz ropstva. On će im dati nova božanska učenja, spasit će ih od njihovih grijeha i uspostaviti novi savez između Boga i njegova naroda. Ova usporedba Isusa i Mojsija nam objašnjava zašto je Matej strukturirao središte knjige na takav način. 5 glavnih dijelova ističu Isusa kao učitelja i on stvara paralelu Isusa kao učitelja s 5 Mojsijevih knjiga. Isus je novi autoritativni učitelj koji će ispuniti priču Tore. U prvom odjeljku, poglavljima 4 do 7, Isus dolazi na scenu najavljujući dolazak Božjega kraljevstva. Ovo je zapravo ključno. Kraljevstvo je srž Božjeg plana spasenja cijelog svijeta, a ono se očituje u Isusu. Isus je došao suočiti se sa zlom, osobito s duhovnim zlom, i svime povezano s njim, opsjednutosti, bolesti i smrti. Isus je došao obnoviti Božju vladavinu nad cjelokupnim svijetom tako što će stvoriti novu obitelj od ljudi koji će ga slijediti, poštivati njegov nauk i živjeti pod njegovom vladavinom. Nakon što Isus započinje iscjeljivati ljude i formirati pokret, zajednicu, odvodi svoje sljedbenike na goru. Tamo iznosi svoju prvu veliku skupinu učenja koja se tradicionalno naziva govor na gori. Ovdje Isus pojašnjava kako izgleda slijediti njega i živjeti u Božjem kraljevstvu. To je kraljevstvo okrenuto na glavačke, u kojemu ne postoje povlašteni članovi, pa su tako siromašni, neznačajni, kao i imućni i religiozni, pozvani na pokajanje, da slijede Isusa i da se priključe njegovoj obitelji. Isus govori da on nije došao ukinuti zakone, zapisane u Tori ili Stari Zavjet. Naprotiv, on je ovdje kako bi sve to ispunio svojim životom, svojim učenjima. On je ovdje kako bi promijenio srca njegovog naroda, kako bi uistinu mogli ljubiti Boga, svoje bližnje, pa čak i svoje neprijatelje. Nakon što je zaključio svoje slavno učenje o kraljevstvu, sljedeći dio prikazuje Isusa kako donosi kraljevstvo u stvarnost, u svakidašnje živote ljudi. Matej je ovdje ispričao 9 priča o tome kako je Isus snagu Božjeg kraljevstva donio u živote onih koji pate i koji su slomljeni. Ovdje su 3 grupe
po 3 priče i one sve govore o ljudima koji su bolesni ili imaju tjelesne mane ili su pak u opasnosti. Isus ih iscijeljuje ili spašava svojim postupcima milosti i moći. I točno u sredini ove trijade nalazimo 2 usporedne priče o Isusovom pozivu da ga ljudi slijede. Matej ovdje izjavljuje da osoba jedino može iskusiti snagu Isusove milosti ako ga slijedi i postane njegov učenik. Nakon što nam je Matej prikazao snagu kraljevstva koja je u Isusu, Isus potom širi svoj utjecaj tako što šalje 12 apostola koji će otići činiti ono što je on činio. To nas vodi do drugog najvećeg skupa učenja. Poglavlja 10. Ovdje Isus svoje učenike poučava kako objaviti kraljevstvo i što očekivati nakon što to učine. Mnogi Izraelci prihvaćaju Isusa i ono što njegovo kraljevstvo nudi, ali se vođe Izraela s tim ne slažu. Svjesni su da će mnogo toga izgubiti ako se pokaju i postanu Isusovi učenici. Isus zna da će ga oni odbaciti i progoniti njegove sljedbenike, a upravo se to i dogodilo. U sljedećem dijelu, poglavljima 11 do 13, Matej piše zbirku priča o tome kako ljudi reagiraju na Isusa i njegovu poruku. Reakcije su različite. Neke su priče pozitivne. Ljudi vole Isusa i smatraju da je on Mesija. Drugi su više neutralni, kao Ivan Krstitelj ili čak članovi Isusove obitelji. Oni jasno priznaju da Isus nije ono što su oni očekivali. I ovdje dolazimo do Izraelovih vođa. Oni su u potpunosti negativni. Ovdje vidimo farizeje i književnike. Oni su svi skupa odbacili Isusa i smatraju da je on lažni učitelj, te da zavodi narod. Smatraju da je on bogohulitelj zbog izjava kojima se opisuje. Ali Isus nije iznenađen, niti pokoleban zbog svih tih različitih reakcija. U stvari, on se na njih fokusira u 3. skupu učenja, 13. poglavlju. Ovdje je Matej sakupio zbirku Isusovih parabola o kraljevstvu, kao što je, na primjer, usporedba o poljoprivredniku koji sjeme baca na 4 vrste tla, o gorušičinom zrnu, o biseru ili o zakopanome blagu. Ove su usporedbe napisane kao komentar na priče koje ste upravo pročitali u 11. i 12. poglavlju. Neki ljudi Isusa prihvaćaju s entuzijazmom, dok ga drugi odbacuju. Ali je Božje kraljevstvo najveća vrijednost i ono se neće prestati širiti unatoč svim tim preprekama. Ovo je prva polovica Evanđelja po Mateju. Evo još nekoliko stvari na koje valja obratiti pozornost dok čitaš ova poglavlja. Zapamti da Matej predstavlja Isusa kao nastavak i kao ispunjenje starozavjetne priče. Sagledaj način na koji Matej koristi citate iz starozavjetnih rukopisa. A ono što ćeš naći je da su postavljeni na strateška mjesta u priči te da otkrivaju više o Isusu i njegovom identitetu. Zaustavi se. Uzmi vremena te pronađi i pročitaj te stihove u njihovom kontekstu u Starome zavjetu. Često ćeš otkriti vrlo zanimljive poveznice. Na kraju, obrati pozornost na tipove ljudi koji prihvaćaju Isusa i koji ga slijede. Primijetit ćeš da su to često ljudi koji su nevažni, nebitni u društvu ili nisu religiozni. To su osobe koje su promijenjene zbog svoga pouzdanja ili vjere u Isusa i koje ga slijede, a religiozni i ponosni su uvrijeđeni. Kako će se na kraju razriješiti ovaj sukob Isusa i Izraelovih vođa? To je ono o čemu nam govori druga polovica Matejevog evanđelja.